Dobar dan. Znate li kako to izgleda kuhinja za 5 u hrvatskom pravosuđu? Evo sad ću vam reći taj prekrasan recept koji je hrvatsko pravosuđe osmislilo kako bi otelo vašu imovinu, moju imovinu, imovinu naših sugrađana. 2010. godine sam napisala knjigu Neka mi sudi Hrvatska, a ne hrvatsko pravosuđe. Zašto se knjiga tako zvala? Pa u njoj je detaljno opisano na koji način su putem i pomoću hrvatskog pravosuđa pljačkali građane kroz stečajne postupke, kroz predstečajne nagodbe, kroz razne fondove, kroz otpise dugovanja putem poreznih otpisa. Postoji razne načine na koji su oni to činili, sve je to detaljno opisano. A što se promijenilo? Nije se promijenilo ništa. Ako oni odaberu žrtvu, onda ste vi sigurno taj koji ste njima na meti i koji se teško izvlači iz te organizirane skupine koja isključivo provodi svoje ciljeve i namjere. Zašto kuhinja za 5? Evo, na primjer jedan slučaj. Općinski sud u Dugom Selu svojevremeno je od 95. pa nadalje imao predsjednika suda koji je ujedno obnašao funkciju ovršnog suca, obnašao funkciju zemljišno-knjižnog suca i predsjednika zemljišno-knjižnog odjela. Pa tako ona izreka kadija tuži, kadija sudi, u stvari bi se mogla stvarno prenijeti na suđenje u Dugom Selu, ali ja bih to ipak nazvala jednim dobrim receptom, zato što nije to samo slučaj u Dugom Selu, to su razni slučajevi na raznim sudovima i kroz sve ove godine, od 2010. na ovamo, od kad sam pratila sve te situacije, a i ranije, znači mogu reći da je to dobro oprobani recept. Kako je to napravio kuhar u Dugom Selu, koji je obnašao sve predsjedničke funkcije na tome sudu koje je mogao obnašati? Tako da je rješenje u postupku osiguranja koje je donešeno u korist pravne osobe koja nije vjerovnik u postupku i to bez ikakve vjerodostojne dokumentacije, nije nikada dostavljeno strankama u postupku, već je isto dostavljeno zemljišno-knjižnom odjelu. Sudac zemljišno-knjižnog odjela donosi rješenje da se to rješenje o osiguranju koje je nepravomoćno upiše u zemljišne knjige, odnosno da se upiše hipoteka u korist pravne osobe koja nije vjerovnik. Tek tada vlasnik nekretnine saznaje za postojanje hipoteke i podnosi žalbu protiv toga rješenja. Žalba od 2004. do danas, znači punih 20 godina, nije poslana na rješavanje na županijski sud. A one žalbe koje je taj predsjednik suda slao na županijski sud nisu imali uz sebe pripadajuću dokumentaciju kako bi bile podobne za rješavanje na županijskim sudovima, pa su se svi spisi vraćali remisorno natrag istome tome sucu koji je to marljivo čuvao u ladici. Zatim, predsjednik zemljišno-knjižnog odjela na vašu pritužbu ocijeni da je to sve u redu i da je sudac zemljišno-knjižni donio dobru odluku. Naravno, i predsjednik i zemljišno-knjižni sudac su ista osoba. Zatim, na temelju toga rješenja koje je nepravomoćno upisano u zemljišne knjige, ovršni sudac donosi rješenje o ovrsi. Iako nema ovršne isprave protiv vlasnika nekretnine, niti protiv kao ovršenika, iako taj vlasnik nekretnine nije dužan ništa, iako ni nekretnina iz toga postupka nije jednaka, nego se radi o sasvim različitim nekretninama iz ovršne isprave i iz rješenja o ovrsi, ovršnom sucu je to bilo sasvim ok. I vlasnik nekretnine podnese žalbu, taj isti sudac i predsjednik suda naravno pošalje žalbu na županijski sud bez dostavnice, pa mu županijski sud to remisorno vrati i o žalbi se ne odlučuje nikad. Vi se žalite predsjedniku suda
koji kaže da je on u svojstvu ovršnog suca napravio sve ispravno. I nemate pravo na daljnje reakcije jer sve ostaje u kući, odnosno u kuhinji za 5. Zatim se žalite Ministarstvu pravosuđa, pravosudnoj inspekciji, koja kaže da nema ovlasti zadiranja u sudske predmete i da su ovlasti pravosudne inspekcije ograničene na brojanje stolica na sudovima i inventara. Međutim, vi ustrajete i tražite dalje svoje pravo i pišete Vrhovnom sudu, koji isto tako nema ovlasti da bi bilo što intervenirao, a koji traži nekakvo očitovanje. Ajde recite od koga to traži. Naravno, od predsjednika suda, koji je ujedno i ovršni sudac, koji je ujedno i zemljišno-knjižni sudac i koji je ujedno i predsjednik zemljišno-knjižnog odjela i koji kaže da su suci zemljišno-knjižni i ovršni sudac svoj posao napravili potpuno ispravno. Evo, to vam je kuhinja za 5 broj 1. Sutra ću vam ispričati drugu priču, kuhinja za 5, koja je skoro pa jednako šokantna kao i ova. Zahvaljujem.